U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima: zaista kažem vam, teško će bogatašu kraljevstvo nebesko. Ponovno vam velim, lakše je devi kroz uši iglene nego bogatašu u kraljevstvo Božje. Čuvši to, učenici se silno snebivahu govoreći: ko se onda može spasiti? A Isus upre u njih pogled pa im reče: ljudima je to nemoguće, ali Bogu je sve moguće. Tada Petar prihvati pa upita: evo mi sve ostavismo i pođosmo za tobom. Što ćemo za to dobiti? Reče mu Isus: zaista kažem vam, vi koji pođoste za mnom o preporodu, kad Sin čovječi sjedne na prijestolje svoje slave, i vi ćete sjediti na 12 prijestolja i suditi 12 plemena Izraelovih. I tko god ostavi kuće, ili braću, ili sestre, ili oca, ili majku, ili ženu, ili djecu, ili polja poradi imena mojega, stostruko će primiti i život vječni baštiniti. A mnogi prvi bit će posljednji i posljednji prvi.